Dio manifestacije Dani Antuna Gustava Matoša ove godine održani su i u Beogradu, u kojem je ovaj pisac proveo dio svog života. Matoš se svrstava u red najboljih hrvatskih književnika i važi za prvog modernog hrvatskog muzičkog, likovnog, književnog i plesnog kritičara. Antun Gustav Matoš, prvi čovjek hrvatske moderne, književne moderne, važna je osobnost u kulturnom i književnom životu Hrvata. Mi s ponosom ističemo da je njegovo podrijetlo po ocu vezano s prostor Bačke. Njegov otac Augustin rođen je u Plavnoj, njegov dida Grgo rođen je u Kačmaru, danas Republici Mađarskoj. S ponosom je isticao da je Bunjevac s podrijetlom. U Beogradu je živio 7 godina u 2 navrata, imao je značajan utjecaj na prilike u Beograd, napose ga je u pitanju književnost i glazba. Pa ja bih rekao da je Matoš izuzetno važan jer on kada je umro relativno mlad, on je, činilo se da sa 40 godina sa puno toga neobjavljenoga da će njegovo djelo polako nestajati sa pozornice. Međutim, kad vidimo danas da je on življe nego ikad, mnoge njegove ocjene, pogotovo njegovi eseji, putopisi su jako dobro pokazali taj jedan duh naroda koje je on obilazio. Ovdje konkretno, budući da smo u Beogradu, možemo reći da je on vrlo dobro portretirao odnos između Hrvata i Srba, gdje je bio vrlo kritičan i prema Hrvatima i prema Srbima, ali opet s druge strane pronalazio je pozitivne vrijednosti i vidjelo se da ta kritika ima želju da za poboljšanjem određenog stanja kako u Hrvatskoj, tako i u Srbiji. Njegova djela su stilski zaista izuzetna. On je bio odličan poznavatelj književnosti, ne samo hrvatske i srpske, nego i strane, poglavito francuske. Tako da je on na neki način i uvodio određene autore, pa je upoznavao određenu sredinu i hrvatsku i srpsku, posebice sa francuskom kulturom toga vremena, i tu se također mogu pronaći mnogi njegovi tragovi. Čovjek koji je bio u dosluhu sa glavnim pravcima ondašnje književne scene u Europi, govorio je i znao njemački, bio je u Francuskoj i uvozio je, kreativno je prenosio ono što je bilo tada u glavnim tim tokovima književnog života u Europi. Na taj način je i prenosio ta iskustva i u srpski književni život i tako modernizirao, to je činio kompatibilnim ono što se u području književnosti tada događalo. Matoš je znatno modernizirao hrvatsku književnost, nametnuo se kao uzor mnogim mlađim piscima i uspostavio umjetničke kriterije kao glavni element literarnog djela.